Da, mislim. Mislim i moram reći da je taj sukob u koji je predsjednik vlade ušao, opravdavajući ga nekakvim formalnim razlozima tipa novci koji se istražuju su naši, iz našeg proračuna, ne iz evropskih sredstava, je potpuno besmislen i ne drži ni malo vodu. Riječ je o istoj instituciji, riječ je o istim procesima i razlog zbog kojega Europsko tužilaštvo jest u Hrvatskoj upravo da takve slučajeve otkriva i sprečava. Da li je u pitanju kod premijera Plenkovića i pokušaj bildanja suverenizma, jer smo vidjeli izraziti radikalni, ja bih rekao, zaokret i desničarenje koje smo imali u proteklom tjednu, vidjeli smo u Hrvatskom saboru, potezalo se od, ne znam, teritorijalne obrane, oružja, hrvatskoga jezika, Hrvata, ne Hrvata, domoljuba, ne domoljuba. Ja bih rekao da je to možda i na tom tragu, ali je to vrlo štetno za Hrvatsku. Hrvatska je primarno prihvatila Europu i Europsku uniju i naše uključenje ima primarni sadržaj usvajanje vrijednosti. Dakle, Europa je prije svega zajednica vrijednosti i ovakav otklon od važne europske institucije nije u korist Hrvatske.